10 godina se radi od 2014. godine projekt privremenog otplinjavanja za sve plohe koje nisu zatvorene, nego na kojima se odlaga. 10 godina. Po istoj građevinskoj dozvoli. Ništa se to nije promijenilo od 2021. godine kad sam ja postao gradonačelnik. I ono što je državni inspektorat utvrdio, da taj projekt privremenog otplinjavanja treba ili ukloniti, ili da treba izmijeniti građevinsku dozvolu tako da se u tu građevinsku dozvolu doda projekt privremenog otplinjavanja. Mi smo odlučili, s obzirom na taj nalaz inspektorata, a ponavljam, radi se o 10 godina istoj praksi, da izmijenimo građevinsku dozvolu i on će biti izmijenjen na ovaj mjesec. I to veze nema sa otpadom. Prekršajni nalog je po službenoj odgovornosti, ali isto tako ponovit ću još jednom. 10 godina ista praksa. 10 godina. Znači, nije se tu ništa promijenilo u zadnjih 3 godine. Ali 10 godina je to taj nered koji vlada na odlagalištu Jakuševac koji mi moramo rješavati. Isto kao što je više od 10 godina, samo tren. Pa dobro, evo vi meni recite, ako se nešto 10 godina, je to činjenice, ako je 10 godina ista praksa, ako je projekt primjer opinjanja od 2014. godine, a građevinska dozvola je od 2000. godine, ko je za to odgovoran? A mi to sada sređujemo, jer to nažalost studija koji su upozoravali tada da zbog zadržavanja vode u odlagalištu može doći do odrona. Zbog zadržavanja vode, kakve to veze ima sa sastavom otpada. Isto tako u priopćenju državnog inspektorata bilo da su napravili analizu sastava otpada sa odrona i da su utvrdili da se radi o miješanom komunalnom otpadu. Sa mjesta točno odrona na odlagalištu. To se sve zaboravilo. Mi smo sve u tome pričali o siječnju. Ono što je meni fascinantno, da sad kad kreće sanacija odlagališta i kada se rade istražni postupci od strane suda koji će utvrditi zašto je došlo do odrona. I onda će se utvrditi i odgovornost, jer s obzirom na uzrok utvrdit će se ko mora platiti sanaciju. Što ako ne pričeći točak? Onda će odgovarati za to. Međutim, ono dokumente koje smo objavili iz 2012. godine pokazuju da je stara ekipa znala, naručila studije jer su imali ogromno nakupljenje vode u zdencima za otplinjavanje. I oni nisu funkcionirali. Naručili su međunarodnu studiju, mislim da su bili konzultanti iz Austrije ili Njemačke. I oni su im potvrdili da je moguće da će se biti narušena statika odlagališta i da može doći do odrona. I šutili su o tome i nastavili sa istim projektom. Kad ste vi saznali?